Naslov vježbe je 3D modeliranje u AutoCAD-u. Vježba je prikazana na dva videa, part 1 i part 2. Ovo je part 1, priprema vježbe. Traje cirka 25 minuta bez stanke. U ovoj vježbi prikazan je jedan od načina postupka modeliranja 3D objekta iz arhitektonskog projekta zgrade u ravnini. Na lijevoj strani imamo arhitektonski projekt, a na desnoj model koji je stvoren iz ovog arhitektonskog projekta. Otvorimo datoteku 1. Evo, ovo je taj arhitektonski projekt zgrade u ravnini, takozvani 2D projekt. Ovaj projekt sadrži sve ono što jedan arhitektonski projekt mora imati. Tlocrt sa svim elementima, uključujući i namještaj. Zatim sva pročelja zgrade. Vježba je namijenjena učenicima za izvođenje u razredu uz pomoć nastavnice ili nastavnika, a može se izvoditi samostalno kod kuće. Vježbu treba pratiti u pogledu cijeli ekran, a nastavnica ili nastavnik tijekom izvođenja vježbe prema potrebi zaustavlja video prikaz pritiskom na tipku K ili na drugi način. Iz ovog arhitektonskog projekta modelirati ćemo 3D model zgrade. Taj 3D model izgleda ovako. Datoteka 2. Ovo je izvorni model. Zgrada ima dosta detalja koje nećemo modelirati, jer bi vježba tada bila preduga. Iz tog razloga naš konačni 3D model izgledati će drugačije. Pogledajmo to u datoteci 3. Evo, na lijevoj strani je skraćena verzija izvornog modela, a na desnoj je izvorni model. Vidimo da se oni razlikuju u nekim detaljima, tako da ćemo crtati samo ovaj skraćeni model i to zbog uštede vremena. Pogledajmo datoteku 1. Vraćamo se na početak. Arhitektonski projekt zgrade u ravnini. Ovo je projekt iz kojeg ćemo modelirati zgradu. No prije toga pokazati ćemo što treba napraviti u pripremi ove vježbe. Zato ćemo otvoriti datoteku u Wordu. Datoteka 8. Evo je. Priprema vježbe za nastavnicu ili nastavnika. Treba uključiti školsko računalo i internet s projekcijom na zidno platno. Zatim potražiti, to smo već našli, naslov 3D modeliranje u AutoCAD-u. No, bilo bi bolje u tražilicu, na primjer Google, upisati YouTube, zatim kliknuti na YouTube, te u YouTube pretraživanje upisati krstopestić i klikom na ime odabrati vježbu 3D modeliranje u AutoCAD-u. Ovo je zbog toga što tada možemo vidjeti sve vježbe ovog autora, uključujući i part 1 i part 2 ove vježbe. Tijekom prikaza vježbe biti će ponekad potrebno zaustaviti tijek vježbe pritiskom na tipku K ili drugačije i strelicama na tipkovnici pomicati se tada nazad ili naprijed. Zatvorimo Word datoteku i vraćamo se na početak, na projekt iz kojeg ćemo modelirati zgradu. Analizirajmo malo sučelje. Gore se nalazi traka ribon s alatima za crtanje u ravnini. Ovo su alati
koje nam služe za crtanje u ravnini. Ispod toga, između ovdje, u ovoj liniji, imamo paletu alata za brzi pristup. Vi vjerovatno nemate ovu paletu alata za brzi pristup. Ako je i imate, alati nisu u ovom obimu niti po ovom rasporedu. Neke od ovih alata koje ćemo koristiti u vježbi imate na liniji za navigaciju. Ove alate svaki korisnik postavlja sam prema svojim potrebama. Kako se postavljaju alati na paletu za brzi pristup objašnjeno je u mojoj knjizi Osnove crtanja u AutoCAD-u na stranici 197. Dalje, ove kartice predstavljaju datoteke ovog projekta. Na lijevoj strani sučelja imamo View Control izbornik sa padajućim popisom mogućnosti. Zatim dalje, do toga imamo Visual Style Control, opet sa popisom mogućnosti. Ova dva izbornika koristit ćemo tijekom modeliranja. Na desnoj strani vidimo View, liniju za navigaciju. Na dnu imamo standardnu traku dijaloški okvir gdje se upisuju naredbe i na dnu imamo statusnu traku. Za vrijeme izrade vježbe ovo tu pravokutno crtanje, to jest orto mode, treba biti uključeno. I ciljne točke, evo ih tu, plava boja, ciljne točke endpoint i midpoint treba biti uključeno. Sve ovo što smo sada govorili možete naći u mojoj knjizi Osnove crtanja u AutoCAD-u na stranici 25. Idemo dalje, datoteka 4. Print screen datoteka. Da bismo bolje vidjeli ovu sliku, proširiti ćemo grafičku površinu i to na način da ćemo sakriti alatnu traku Ribbon koji nam privremeno neće trebati. Evo ga, upisali smo Ribbon Close i Enter. To je ta slika. Zapravo ovo je skraćeni, odnosno modificirani projekt zgrade koji je tako uređen da nam koristi pri modeliranju 3D zgrade. Ova je slika koju nastavnica ili nastavnik treba u Wordu kopirati i ispisati, to jest isprintati na radni list. Zatim podijeliti učenicima iz kojeg će učenici u AutoCAD-u precrtati samo ono što im bude trebalo za daljnji rad. Radi boljeg prikaza, sliku s ekrana kopirati ćemo iz Word datoteke. Datoteka 9. Evo je, to je ta slika. Neka učenici prate kopiranje ekrana i ispis slike na radni list. Ja ću pokazati na video kako se to radi. Znači, ovo je arhitektonski projekt koji je modificiran i prilagođen našim potrebama. Nastavnica ili nastavnik kod ovog projekta treba pritiskom na tipku Print Screen, evo i ja sam to učinio,
kopirati ekran, zatim treba pritisnuti privremeno tipku Escape, tako da se otvori pristup na start. Tada treba otvoriti radni list u Wordu, Start, Wordu i podesiti margine i izabrati pejsaž. Izgled stranice, margine, 0, 0, 0, 0, pejsaž i Enter. Popravi, u redu, eto, to je naša stranica u Wordu. Kad je to gotovo, onda ćemo kratko pritisnuti Ctrl i V. Evo, slika se je zalijepila na ovaj naš list papira. Sliku ćemo sada obraditi, obrezati i povećati. Ovako. Drugi kraj. Evo. Povećati. Tako. Možemo je staviti na sredinu, iako to nije nužno. I to je slika koju ćemo ispisati na školskom pisaču. Kako? Datoteka, ispis, postaviti uvjete, samo ovaj list, ispis i da. Evo, kod mene je pisač isključen, ne treba ispisati za razliku od vas, jer ja ovu sliku, ovaj radni list već imam. Neće da ide. Zatvorimo ovo. Bez spremanja, jer sliku već imamo, već smo ispisali, nemoj spremati. I ovo. I idemo dalje. Kad je ispis gotov, sliku u Wordu treba kopirati na školskom kopirnom aparatu i podijeliti je učenicima kao prvi radni list. U mojoj knjizi Osnove crtanja u AutoCAD-u na stranici 117 prikazano je kako se može boja ovog crnog ekrana, to jest boja pozadine, promijeniti. Sada ćemo otvoriti drugu datoteku u Wordu. Datoteka 10. Tablicu podataka. Evo, ovo je tablica podataka. Ovdje su upisane dimenzije i podaci objekata koje će učenici koristiti prilikom crtanja i modeliranja. Ovo treba također ispisati i učenicima podijeliti kao drugi radni list. Ispisati na isti način kao i ranije. Kad i ovo bude gotovo, učenici trebaju pokrenuti program AutoCAD-a za crtanje u ravnini. Pretpostavlja se da učenici znaju crtati u ravnini. Zaustavite sada video prikaz ove tablice, pa i nju s print screen prenesite u Word. Ispišite je, kopirajte i podijelite učenicima kao drugi radni list. Kad je to gotovo, zatvoriti ću tablicu podataka i otvoriti datoteku 5. Evo je izgled učeničkog sučelja. Nakon otvaranja AutoCAD-a vaša crtaća površina izgledat će otprilike ovako.
Možda će gore biti neki alati, možda lijevo i desno, ali to nije važno. Imate ovdje crtaću površinu i lijevo gore imate izbornik, view control, gdje mora biti uključeno top i paralel. To je važno. Zatim u drugom izborniku visual style control treba biti uključeno ovo, realistic. Koordinatni sustav UCS treba biti ovako kao što je ovdje prikazan. Os X mora biti vodoravno sa usmjerenjem prema desno i os Y okomito sa usmjerenjem prema gore. Imate ovdje i liniju za navigaciju koju ćete također koristiti za vrijeme i tijekom modeliranja. Ako bude trebalo što mijenjati, promijeniti ćemo kasnije tijekom izrade vježbe. Sada prije početka crtanja kreirati ćemo slojeve, lere. Pretpostavlja se da učenici znaju kreirati slojeve. A ako ne znaju, pomoć mogu potražiti u mojoj knjizi Osnove crtanja u AutoCAD-u na stranici 121. Neka učenici sada uzmu u ruke drugi radni list, tablicu podataka i neka kreiraju slojeve. U naredbeni redak treba upisati LA. Evo, i ja sam to upisao i otvorila se tablica Layer Properties Manager. Međutim, kod mene su layeri već kreirani. Prije nego vi počnete kreirati slojeve, ja ću pokazati jedan od načina kako se kreiraju layeri. Kao primjer, i kojeg ću odmah izbrisati jer nam taj layer neće trebati. Ovdje na sredini kliknemo desnim klikom, New Layer, zatim odmah upišemo naziv. To je, kod vas će biti recimo krov, za kupe, okviri, drveni, staklo i tako dalje. Redoslijed nije važan. Ja ću upisati AA. Ovo je boja, lijevim klik, otvorimo boju, na index color izaberemo boju, na primjer ovu crvenu, ili ako trebamo nijansu boje, onda u true color izaberemo nijansu. Tu se mijenja boja, gledajte ovo i OK. Ovdje je jedino važno, ako boju upisujete brojevima, na primjer, onda između mora biti zarez, a ne točka. Neka sada nastavnica ili nastavnik privremeno zaustavi napredak videa dok učenici ne kreiraju sve slojeve. Kad ste gotovi sa slojevima, zatvorite prozor Layer Properties Manager i u sloju 0 nacrtajte pomoću prvog radnog lista samo ovo što ćete sada vidjeti na ekranu. A to je datoteka 6. Evo je. Precrtati samo tlocrt, bez teksta i mjera. Vi imate na radnom listu tekst i mjere, a precrtat ćete samo ovo što sada vidite na ekranu. To je tlocrt. Sastoji se od crta. Kad ovo bude gotovo, ovo će biti dovoljno da uz pomoć dva vaša radna lista i ovoga što vidite na ekranu nacrtate tlocrt iz kojeg ćete modelirati zgradu. Neka nastavnica ili nastavnik privremeno zaustavi video dok svi učenici ne precrtaju tlocrt kojeg vidite na ekranu. Kada ste nacrtali tlocrt, taj tlocrt treba pretvoriti u blok. On je sada od crta, od objekata, treba ga pretvoriti u blok. Ovo nije nužno, ali je korisno. Kako? U naredbeni redak treba upisati blok
i od tlocrta kreirati blok s nazivom tlocrt. Kako se kreira blok možete naći u mojoj knjizi Osnove crtanja u AutoCAD-u na stranici 133. Neka sada nastavnica ili nastavnik opet privremeno zaustavi video dok svi učenici od tlocrta ne kreiraju blok s nazivom tlocrt. Nakon toga možete početi s modeliranjem. Otvorit ću datoteku 7. Evo, ovo je taj tlocrt, blok kojeg vi imate. Rekao sam, nije nužno da to bude blok, ali je korisno. Vidite, to je blok. Za 3D modeliranje biti će nam potrebni 3D alati. Zato treba otkriti traku Ribbon koju smo prije sakrili i to s alatima za 3D modeliranje. S 3D alatima. Kako se to radi? Evo, kliknemo na dugme Workspace i na padajućem popisu izaberemo 3D modeling. Evo ovako. Vi ne vidite ovaj padajući popis na videu, ali kad budete radili, onda ćete vidjeti da tu imamo 3D modeling. Kliknemo lijevim klikom i otvaraju se alati za 3D modeliranje. Kod ovoga je važno još da imamo ove alate, da imamo ovdje u izborniku top i paralel, u drugom izborniku Visual Style Control, da imamo realistic, zatim da imamo ovu liniju za navigaciju koju ćemo koristiti i dalje ispod ove statusne linije da imamo ovdje uključeno, to smo već rekli, orto mode i ciljne točke, endpoint i midpoint. Kad je ovo gotovo, spremni smo za modeliranje. S ovim je part 1 ove vježbe završen. Na drugom videu, part 2, nastavljamo s modeliranjem zgrade na ovom tlocrtu. Drugi video, to je part 2, namijenjen je ne samo učenicima za rad u razredu, već i drugim korisnicima koji žele znati više o 3D modeliranju. U mojoj knjizi Modeliranje u programu AutoCAD 2017. 3D osnove obrađen je veliki broj 3D alata na konkretnim primjerima iz prakse. Hvala.